Ovo je Zagreb, Cvjetni trg ili trg Petra Preradovića. Na trgu se prodaje cvijeće i zato se zove Cvjetni trg. A zove se također, zapravo njegov službeni naziv je Trg Petra Preradovića. A Petar Preradović bio je hrvatski pjesnik. I na Cvjetnom trgu je spomenik Petru Preradoviću. To je Petar Preradović. On je bio djed austrijske književnice Paole von Preradović, koja je autorica teksta austrijske himne. Ovo je Petar Preradović, hrvatski pjesnik. Lijevo od spomenika je jedan shopping centar koji se zove Centar Cvjetni. Ovdje ima na trgu Petra Preradovića ima puno kafića, ima štandova za cvijeće, ima poznati štand za kokice. Također tu je i jedan jako interesantan prolaz. Prolaz Oktogon. Prolaz Oktogon spaja trg Petra Preradovića i Ilicu. To je Oktogon. Ovo je Bogovićeva ulica. U Bogovićevoj ulici ima puno kafića. A što je interesantno je, i što vam želim pokazati, je jedan spomenik. Zapravo ploča. Ploča koja je ovdje zbog jednog psa. Ta ploča je u zidu i to je, ovdje piše građevni pas Pluto. Za vrijeme gradnje Oktogona 1899. godine do lutalog psa prigrlili su graditelji i arhitekt zgrade Josip Plemeniti Vancaš. Postao je vjeran prijatelj i čuvar gradilišta. Na tom je zadatku i tragično poginuo. Arhitekti i graditelji podigoše ovu ploču u spomen svom čuvaru i prijatelju. Josip Plemeniti Vancaš, 1899. Grad Zagreb, 2013. Evo, to je ta ploča. Mislim da je jako zanimljiva i sigurno kad dođete u Zagreb, onda ćete ju sigurno primijetiti. Znaš hrvatski? Znaš hrvatski? Evo, naši turisti ništa ne znaju hrvatski. Dobro. Sada idemo opet na Cvjetni trg. I sada je naš mali razgled grada i Cvjetnog trga gotov. Nadam se da ćete brzo doći u Zagreb još ove godine i puno pozdrava i do sljedećeg videa.